Lijep pozdrav poštovani gledaoci, gledate Minut vijesti. Na vanrednoj sjednici glavnog odbora Socijaldemokratske unije Bosne i Hercegovine u Sarajevu jednoglasno je odlučeno da se iz članstva isključi Nermin Pećanac, završioca dužnosti predsjednika stranke imenovan je Miro Lazović, koji će ovu funkciju obnašati do vanrednog kongresa zakazanog za 2. novembar, na kojem će biti izabrano novo rukovodstvo i organi stranke. U saopštenju preslužbe SDU-a navodi se da za održavanje sjednice nije postojao kvorum za punopravno odlučivanje, te da subotnji skup predstavlja opstrukciju sjednice glavnog odbora zakazane za 19. oktobar. Djeca i roditelji bošnjačke nacionalnosti iz povratničkog naselja Konjević polje proveli su i četvrtu noć ispred OHR-a u Sarajevu. Ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Goran Mutavdžija u ponedjeljak će, kako je najavljeno, iznijeti novu inicijativu koja će, kako je rečeno, biti optimalno rješenje za prevazilaženje novonastale situacije, nakon što bošnjačka djeca u Vrbanjcima kod Kotor Varoši i u Konjević polju nisu krenula na nastavu 2. septembra. Olujno nevrijeme praćeno jakom kišom koje u noći s petka na subotu zahvatilo Mostar pokrenulo je klizište u prigradskom naselju Opine. Vodena bujica nanijela je ogromne količine zemlje, pijeska, kamenja i stijena. Na imanjima i kućama pričinjene su ogromne štete. U dijelu naselja podzemne vode i dalje stvaraju probleme, a brojni mještani su ispred kuća morali podići takozvane zečije nasipe. Gledali ste Minut vijesti. Doviđenja.